A ne, nije hladno, samo se malo smrzavamo. Idemo vidjeti je li žica sve ok, jer tjedan dana nije bila uključena. Moguće da je negdje dimljač strgala, a vidim da je potrgana. Odavdje se već vidi da je na mjestima strgana ili je samo otpustila. Tako da ćemo to vidjeti. Idemo odmah tamo ovo provjeriti. Tu se otkačila vjerovatno. I ovdje je popustila. To je vjerovatno od vjetra, ali vidim da je dolje skroz pala. Ti sam ideš, a? Sam bi ti otišao. Da, ovdje nešto, ne pojma šta se tu desilo. Idemo dalje. Dobro vidjeti. To je sve ok. Samo vidim da mi je iščupalo nešto. Zečevi vjerovatno. Zeke su malo gladni. Popustilo. Hoćemo vidjeti šta se desilo.
Tako. Malo i gornje sad napet. To je to. Idemo dalje. Miško! Miškec, bježi Miškec! Bježi, bježi! Okej, sve. Malo smo te provozali. The end.